Aca Bulić je na svom Instagram profilu podelio fotografiju zvezdana slavnića kako ulazi u automobil. Aca Bulić se oglasio nakon što je objavio ovu fotografiju. Otkrio je da prati zvezdana u stopu, a da mu je društvo pravila čerka Ane Ćurčić i Iva Kovačević. Kako Bulić ističe, imao je potrebu da pozove zvezdana da popričaju, ali Iva nije želela da se susretne sa njim pa je odlučio da će to ostaviti za dane kada Ana bude izašla iz realitija zadruga šest. Da, bio sam sa Ivom, vidjeli ga, Hteo sam da ga zovnem, ali mala nije želela. Nek izađe Ana, pa ćemo da vidimo, rekao je Aca Bulić. Ostaje da vidimo da li će stići odgovor od zvezdana Slavnića kada vidi da mu je Bulić za petama. Da li je ovim aca hteo da zaplaši zvezdana, da zna da mu svaki korak prati, ostaje da vidimo.